Dobrodošli! Drago mi je ako pozitivno mislite i spremni ste prihvatiti izazov marljivog rada na pjevanju. No ukoliko ste se obeshrabrili jer niste u stanju reproducirati određeni ton pjevanjem, na primjer ton intonacije, pogotovo ton izvan opsega vašeg glasa, ukoliko možete čuti kako dva tona nisu ista, ali ne možete odrediti koji je ton viši, ne brinite, na pravom ste mjestu. Na mojoj stranici imate mnogo vježbi koje vam mogu pomoći u vašem radu na pjevanju. A da li ste znali da vježba značajno može poboljšati sposobnost reproduciranja i određivanja visine tona? Vježba je najvažnija. 1% ljudi ima apsolutni sluh, to su i meni u muzičkoj rekli, sposobnost da prepoznamo tonsku visinu. No trebamo vježbati. Talent je. Malo je lakše. Ali treba pozitivno misliti i nastaviti vježbati. A da li ste znali da je minimalno 4 godine obrazovanja i intenzivnog vokalnog rada potrebno za veći vokalni napredak? Ne čekajte. Krenite već danas. Mislite pozitivno. Govorite, dat ću sve od sebe. Svaki dan sve više napredujem u pjevanju. Postajem sve bolji i bolji. Hvala što ste pogledali do kraja. Pozdrav!